Vlada Republike Srpske najavila je za podne održavanje sjednice u Srebrenici. Tamo je naš reporter Boris Gagić. Borise, kakve sve aktivnosti imaju entitetske vlasti danas u Srebrenici? Glavna aktivnost entitetskih vlasti iz Republike Srpske, dakle ovdje u Srebrenici, jeste ta najavljena sjednica Vlade Republike Srpske koja u ovom trenutku trebalo bi da je počela u ovom gradu, koja će biti tema te sjednice tog zasjedanja. Sam je to najavio entitetski predsjednik Milorad Dodik ranije tokom dana. Bio je u Bratuncu zajedno sa ministrima vladi Republike Srpske i ministrima iz reda Srba u vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Dakle, položili su vijence i cvijeće u Bratuncu na spomen, dakle, krstu na tom lokalnom groblju za stradale Srbe, kako je rekao Dodik, nekih 3300 Srba koji su stradali na ovom području ratnih 90-ih godina. I tada je Dodik najavio, dakle, tu temu, glavnu temu sjednice entitetske vlade. To je ta priča, kako je on rekao, o mirnom razdruženju, mirnom razgraničenju, mirnom razlazu kojeg će on, dakle, predstaviti i ponuditi vlastima u drugom dijelu Bosne i Hercegovine, u Federaciji Bosne i Hercegovine. Taj dokument trebalo bi usvojiti entitetska vlada u nekih narednih mjesec dana. Dakle, taj dokument trebao bi se predati entitetskim vlastima u Sarajevu i, kako je rekao Dodik, to bi sve negdje trebalo trajiti nekih nekoliko godina, tvrdi on, kako bi došlo do tog mirnog razgraničenja. I dalje priča isključivo o mirnom razlazu, poziva narod srpski, dakle, u ovom dijelu Bosne i Hercegovine da vjeruje vlastima u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Dakle, isključivo, kaže on, treba doći do tog mirnog razlaza. Govorio je i o rezoluciji o genocidu u Srebrenici koja, kako je rekao Dodik, će biti usvojena u Ujedinjenim narodima. Rekao je Dodik, ta rezolucija neće biti obavezujuća za entitetske vlasti u Republici Srpskoj. Poručio je, dakle, da se o toj rezoluciji nije raspravljalo na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine koja vodi vanjsku politiku, i kaže on, neće to biti, dakle, obavezujuće za vlasti u ovom dijelu države. Još je rekao Dodik, dakle, da u toj rezoluciji se ne pominju direktno ni Srbi, ni srpski narod, ni ovaj dio Bosne i Hercegovine, dakle Republika Srpska, ali kazao je, sve je to jedna skrivena indirektna poruka koja se šalje Srbima da su, kako on i dalje tvrdi, genocidan narod ako prođe ta rezolucija u Ujedinjenim narodima. Poručuje, dakle, i dalje Dodik i nastavlja svoju tu priču da nije bilo genocida u Srebrenici, isključivo govori o zločinu u Srebrenici. Kazao je da će u razgovoru sa predsjednikom, dakle, načelnikom lokalne vlasti ovdje u Srebrenici dogovoriti da se u toku godine jedan datum ovdje obilježava u Srebrenici kao znak sjećanja na sve stradale u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, Bošnjake i Srbe. Dakle, i dalje on nastavlja sa tom svojom pričom. Vidjet ćemo, kažem, kakva će biti kasnije odluka na sjednici entitetske vlade Republike Srpske, ali ono što Dodik uporno priča ovih zadnjih nekoliko dana, to je taj mirni razlaz koji on predlaže vlastima u Federaciji BiH. Boris Gagić uživo iz Srebrenice. Hvala ti puno na detaljima.